Lijep pozdrav. Možda ste zabrinuti jer ste čuli da je zbog situacije u Ukrajini da su vrijednosti dionica i obveznica u padu, što znači da su prinosi svih fondova, pa tako i dobrovoljnih mirovinskih fondova, niži. I sad se pitate, ako ste stariji od 55 godina, je li možda sad vrijeme za aktivaciju dobrovoljne mirovinske štednje i početak isplate ili je možda bolje sačekati? I drugo, ako ste mlađi od 55 godina, je li možda sad vrijeme da prestanete neko vrijeme uplaćivati ili biste možda sad trebali uplaćivati još više? Odgovor treba donijeti svatko za sebe, a možda će vam pomoći priča od prije točno 2 godine, ožujak 2020. kad je krenula korona kriza. Također je bila slična situacija kao i sada, ožujak 2022. Također su vrijednosti u fondovima se smanjivale. Prije nastavka želim naglasiti 3 stvari. Prvo, ulaganje u dobrovoljne mirovinske fondove su dugoročna i tako se trebaju promatrati. Drugo, krize su sasvim normalna pojava i događaju se svako nekoliko godina. I treće, mirovinski fondovi ulažu konzervativnije i raznolikije od recimo dioničkih fondova. Tako da kad dođe kriza, oni padovi koji se dogode u mirovinskim fondovima su dosta manji nego u dioničkim fondovima. Evo grafički prikaz kretanja jednog dobrovoljnog mirovinskog fonda u zadnjih 10 godina. Kakav trend pokazuje ova linija? Rast. Ali imamo nekoliko padova. Evo 1, 2, 3, 4, recimo da ih ima ukupno 5, s tim što je najveći bio ovdje, to je u ožujku 2020. godine. No svejedno vidimo da je ukupna vrijednost narasla za otprilike 50%. To znači da u ovih 10 godina, unatoč nekoliko većih padova, prosječni godišnji prinos oko 4%. To znači ovo. Zamislimo da ste u jedan fond uložili 1000 kuna, znači da ste kupili udio u fondu za 1000 kuna, a fond je u vaše ime kupio dionice nekih poduzeća ili obveznice država i poduzeća za taj iznos. I ako je fond imao prinos 4% u godinu dana, znači da je tih vaših 1000 kuna naraslo u godinu dana na 1040 kuna. Samo podsjetnik da tu još idu i ono DPS, državna poticajna sredstva od 15% na uplatu tijekom godine dana do maksimalno 750 kuna. I na ta državna poticajna sredstva također ide ovaj prinos. Da biste donijeli ispravnu odluku, možda će vam pomoći priča o 4 osobe. Ani, Mariji, Petri i Ivani koji su se točno prije 2 godine našli u vrlo sličnoj situaciji. Ožujak 2020. počela korona kriza, počele vrijednosti u fondovima padati. Zamislimo da su sve 4 počele uplaćivati u fondove u isto vrijeme i uplaćivale iste iznose, znači raspolažu s istim iznosom. Veljača 2020. krajem veljače stanje u njihovim fondovima je po 180.000 kuna. Međutim, već mjesec dana kasnije, krajem ožujka, palo je na 160.000 kuna. Radi jednostavnosti zamislimo da su sve 4 prestale s uplatama u tom trenutku. Ana kaže krajem ožujka 2020. Aktivirat ću isplate iz dobrovoljne mirovinske štednje sad kad je vrijednost 160.000 kuna jer tko zna šta će se dogoditi u budućnosti. Odabrala je model jednokratna isplata 30% i pojedinačna mirovina tijekom 10 godina. Dobila odmah 48.000 kuna i pojedinačnu mirovinu tijekom 10 godina mjesečno po 920 kuna. Marija je odlučila čekati godinu dana i ništa dodatno nije u međuvremenu uplaćivala. Već do ožujka 2021. fond se brzo oporavio i vratio se na iznos od onih 180.000 kuna. Također je odabrala model jednokratne isplate 30% i dobila je više od Ane. Odjednom 54.000 kuna i pojedinačnu mirovinu tijekom 10 godina mjesečno po 1.035 kuna. Petra je čekala još dulje i odlučila aktivirati mirovinu početkom siječnja 2022. kad je vrijednost narasla na 190.000 kuna. Dobila je 57.000 kuna odmah i po 1.090 kuna mjesečno. I krajem siječnja uslijedio je ponovo pad. Vrijednosti su se do sredine ožujka vratile na 180.000 kuna. Ivana je baš tada odlučila prekinuti svoju štednju i ići u mirovinu. Poput Marije dobit će jednokratno 54.000 kuna i pojedinačnu mirovinu tijekom 10 godina mjesečno po 1.035 kuna.
A da su Marija, Petra i Ivana nastavile i dalje uplaćivati, imale bi još veću mirovinu. Kada vrijednosti na tržištu dionica i obveznica padaju, to znači da naše vrijednosti u tim fondovima padaju. Ali ako mi tada ulažemo i kupujemo, to znači da kupujemo jeftinije. I neki to zovu rasprodaje. Tu imamo jedan paradoks. Kad su krajem 2021. godine vrijednosti bile u stalnom rastu i na svom vrhuncu, tada su mnogi ulagali i nitko se nije pitao isplati li se sada ulagati. Sad, u 2022. ožujak, kad su vrijednosti pale, kad su jeftinije, mnogi se boje ulagati. Iako sada ako uložimo 100 kuna, dobijemo puno više nego da smo uložili tih 100 kuna prije 3 mjeseca. Nažalost, mi ne možemo znati ono što bi nam bilo najviše od koristi, a to je kad je najniži trenutak na tržištu kapitala. Kad bismo znali, svi bismo ulagali i kupovali upravo u tom trenutku. Da se vratimo na primjer ovog dobrovoljnog mirovinskog fonda koji je imao prosječni godišnji prinos od 4%. To ne znači da je svake godine prinos bio 4%. I tu je osnovna razlika između kamatne stope, recimo na oročenu štednju u banci, i prinosa fonda. Kod oročene štednje u banci vi točno znate kolika će biti kamatna stopa, dok prinos fonda nitko ne može garantirati. Važno je da vi donesete samostalnu odluku s kojom ćete se najbolje osjećati. Zato ću ponoviti neke najvažnije stavke koje će vam pomoći pri odluci. Prvo, mirovinski fondovi ulažu dosta konzervativnije od, recimo, dioničkih fondova, oni koji ulažu samo u dionice. I zato u doba krize padovi nisu tako veliki kao kod dioničkih fondova. Drugo, kaže se da su emocije najveći neprijatelj ulaganja i da treba ulagati racionalno. Donijeti odluku, na primjer, ulagati svaki mjesec i držati se svoje odluke. Treće, kada vrijednosti na tržištima padaju, tada su udjeli jeftiniji i mi za manje novca dobijemo više. Četvrto, za razliku od kamate na štednju, prinose nitko ne garantira, a krize tijekom ulaganja su sasvim normalna pojava. Peto, prošli prinosi nisu garancija budućih. Oni u budućnosti mogu biti manji, ali mogu biti i veći. I šesto, aktivirati isplate iz dobrovoljne mirovinske štednje ne trebate u 55. godini, već možete bilo kada nakon 55. godine. Tako da možete izbjeći ona razdoblja kad su vrijednosti nisko.